Građani mogu sudjelovati u kreiranju stranice slanjem prijedloga ili upita na adresu ispisanu na ekranu. Na raspolaganju im je jednostavna anketa od svega 11 pitanja o zaštiti i kvaliteti zraka. Odgovori na nju definirat će aktivnosti prioritetne za zaštitu zraka. Biće im objašnjeni i simboli koji laicima ništa ne znače. Ljudima je potrebno napisati da je CO2 to i to, da se to mjeri na toj i toj mjernoj postaji u Istarskoj županiji, da podatke o kvaliteti o koncentraciji CO2 u zraku na taj dan u svom gradu, u svojoj općini mogu vidjeti tu i s druge strane da im pokažemo šta taj CO2 radi na njihovom, u odnosu na njihovo zdravlje. U Zelenoj Istri 20 godina funkcionira zeleni telefon na koji građani prijavljuju probleme u okolišu. Do 3 prijave mjesečno odnose se na sumnjiva onečišćenja, najviše slabinštine. Na tom se području nalaze najveći emiteri onečišćujućih tvari u zrak. Normalno da se to povezuje apsolutno sa termoelektranom Plomin, znači imamo jedinicu i dvojku, povezuje se sa Rokvulom, znači tvornicom kamene vune, ali se isto tako povezuje sa cementarom Holcim i cementarom Pula. To pokazuju i mjerne stanice, oprostite. I distribucija automatskih mjernih postaja već ukazuje na to da pratimo onečišćenje iz tih emitera. Tih je automatskih postaja u Istri 9, a posljednjih 5 godina pokazuju prvu kategoriju kakvoće zraka po općim i specifičnim pokazateljima. Okolišni pokazatelji, odnosno sam zrak, dio je prioriteta Županijskog plana za zdravlje i socijalno blagostanje. Uzrok smrtnosti na trećem mjestu kad govorimo o muškarcima, odnosno na petom mjestu kad govorimo o ženama u ukupnoj populaciji. Kad govorimo o mlađim dobnim skupinama, odnosno osobama u dobi do 64 godine, rak bronka i pluća je drugi uzrok smrtnosti u ukupnoj populaciji. Čist zrak preduvjet je zdravog življenja. O tome iz Zelene Istre educiraju osnovnoškolce i srednjoškolce Slabinštine i Pule, a svi koji će posjećivati stranicu Zaštita zraka doznaće kako zagađenje mogu prevenirati u kući, na cesti ili u dvorištu.